Lijep pozdrav i dobrodošli u Šahovski komentar. Tijekom proteklog vikenda naši su predstavnici na Šahovskoj olimpijadi odigrali dva kola s promjenjivim uspjehom. U šestom kolu muška reprezentacija zabilježila je očekivanu pobjedu protiv Indonezije s rezultatom 3-1. Ključne pobjede donijeli su Hrvoje Stević i Zdenko Kožul. Tim rezultatom skočili su na odlično 8. mjesto od 178 reprezentacija. U idućem sedmom kolu, nažalost, nisu uspjeli nastaviti pobjednički niz, jer ih je zaustavila reprezentacija Rumunjske. Rumunjska je dobila meč minimalnim rezultatom 2,5-1,5, uz 3 remija i 1 pobjedu. Tako je Hrvatska nakon 7 kola na 18. mjestu s 10 meč bodova od mogućih 14. U vodstvu se nalazi reprezentacija Azerbajdžana s 13 meč bodova, zahvaljujući pobjedama nad Gruzijom i Kubom. Slijede je Kina, Češka, Bugarska i Rumunjska s 12 meč bodova. Najveće iznenađenje dosadašnjeg dijela turnira je visok poraz Rusije od vrlo dobre ekipe Češke od 3:1. Ženska reprezentacija u šestom kolu odigrala je 2-2 protiv ženske reprezentacije gluhih osoba, a u sedmom kolu maksimalnim rezultatom 4-0 deklasirala je Južnoafričku republiku. Uoči osmog kola naše se reprezentativke nalaze na dobrom 26. mjestu. U sedmom kolu napokon je odigran i ključni meč ženskog dijela natjecanja, Rusija-Kina. Ruskinje su odnijele vrlo vrijednu pobjedu 3-1, nakon što je njihova prva ploča Katarina Lahno pobijedila svjetsku prvakinju Hu Yifan, a četvrta ploča Olga Girja dobila je Tan Zongyi. Time je Rusija s maksimalnih 14 meč bodova gotovo osigurala prvo mjesto 4 kola prije kraja, ali i dalje mora biti oprezna jer je čekaju jake reprezentacije Mađarske, Ukrajine i Indije. U današnjem komentaru pokazat ćemo pobjedu bivšeg europskog prvaka Zdenka Kožula iz šestog kola u vrlo lijepom pozicionom stilu. Zanimljivo je da se njegov protivnik iz Indonezije, Muhammad Ali, zove isto kao i veliki boksački šampion koji je karijeru počeo kao Cassius Clay. No vidjet ćemo kako je u ovoj partiji naš Zdenko Kožul imao puno jače udarce i prisilio Alija na predaju u 30. potezu. Evo, Kožul je otvorio partiju sa svojim omiljenim potezom D4. Njegov protivnik izabrao je takozvanu Greenfieldovu indijsku obranu koja počinje sa ova tri poteza. Znači, umjesto kraljeve indike sa lovac G7, gdje crni odmah predaje centar bijelome. Ovaj puta, odnosno u Greenfieldovoj obrani, igra se D5 kako bi se odmah udarilo u centar. I recimo jedna od čestih varijanata je izmjena na D5, zatim E4 i još jedna izmjena. I tu imamo tipičnu strukturu za Greenfieldovku, znači ove pješake u centru i zatim ih crni pokušava napasti sa lovac G7 i C5 ili E5 kasnije. Ali Kožul je u ovoj partiji izabrao drugi sistem razvoja. Znači, nije uzeo na D5, nego je prvo odigrao skakač F3. Normalan razvojni potez, isto kao i lovac G7. I u ovom trenutku je igrao dama B3. Time odmah vrši pritisak na pješaka D5 i crni uzima tog pješaka, bijeli također, rokada i bijeli igra E4. Znači, zauzeo je pješački centar. Ali odmah možemo primijetiti kako je crni bolje razvijen i on ovdje ima nekoliko načina da iskoristi tu razvojnu prednost. Jedan od njih je A6, uz kasnije B5, napadajući damu. Drugi je skakač A6, koji je često birao svjetski prvak Kasparov, da bi zatim odigrao potez C5 i na taj način napao centar. Ovdje postoji stvarno puno mogućnosti i crni je izabrao jednu malo rijeđu, ali ne bezopasnu, lovac E6. Znači, napada damu
I opet bijeli sad ima nekoliko načina da se skloni. Može ići daom na a4, može na e2, b5, pa i na d3, što je igrao kožu. A postoji interesantan potez d5, napadajući lovca. I nakon što se lovac vrati, e5, gdje nastaje vrlo oštra igra. Bijeli gura svoje pješake naprijed i nije lako ocijeniti da li je bijeli bolji ili ne. Ali nakon poteza dama d3, bijeli namjerava igrati polako, znači razviti se sa lova c2, rokada. Normalno crni sad igra c5, što je glavna ideja ovog otvaranja. Ako bi se sad uzeo pješak, automatski bi se otvorila dijagonala lovcu. Crni bi kasnije odigrao skakač a6 ili skakač d7 i vrlo vjerojatno vratio ovog c pješaka. Pa zato bijeli ne želi uzeti na c5, već igra d5, što je također i tempo na lovca. Lovac sada može ići nazad, što je igrao Petar Svidler, najveći ekspert trenutno za Grinfeldovu indiku. Ali Kožulov protivnik je igrao LG4, potez koji također ima smisla, jer u nekim varijantama želi uzeti ovog skakača. I ovdje Kožul igra vrlo precizan potez, lovac e3. Svrha je jednostavno da napadne pješaka, znači sa tempom razvija ovu figuru, a kasnije želi skloniti damu na ugodnije polje d2. Ovdje također crni ima izbor od nekoliko poteza, moguće je skakač a6, možda i može uzeti ovog skakača, udvajajući pješake bijelome. Ali, recimo, nakon skakač d7, bijeli se ne mora bojati ovih udvojenih pješaka. Dapače, oni mogu postati velika snaga u centru ako se pokrenu naprijed. Znači f4, e5 i tako dalje. No, crni je odigrao jedan malo neobičan potez. Skakač f na d7, znači na taj način brani ovog pješaka, a istovremeno otvara dijagonalu lovcu. Znači računa da će u budućnosti vršiti pritisak, recimo, na ovog B pješaka. I Kožul se sklanja, znači brani ovog pješaka. Također u nekim varijantama je moguće nakon ovog poteza dama D2 da se izmijene crnopoljci. I crni igra E6. Još jedan tipičan potez za Grinfeldovu indiku, znači potkopava centar bijeloga. Slijedi normalan razvoj, lovac c2, crni uzima na d5 i bijeli sada neće uzeti figurom, nego baš pješakom. Sada vidimo kako je pješak znači nema nijednog drugog pješaka ispred njega i on je slobodan. No pitanje je da li je to jak pješak, da li je to snaga za bijeloga ili slabost. Nekad se može pokazati kao jedno, nekad kao drugo. Ali vidjet ćemo u partiji kako je Kožul jako dobro iskoristio ovog pješaka. Znači, nakon uzimanja slijedi top e8, prirodan potez kojim crni zahvaća e-liniju i poslije rokade crni dovršava razvoj sa skakač a6. I sada Kožul igra potez kojim podupire upravo tog pješaka. Vrlo je važno isto napomenuti u ovakvim pozicijama da je crnome dobro blokirati pješaka, znači staviti neku figuru ispred njega. Obično se kaže da je najbolji bloker skakač. Znači najbolje staviti skakača ovdje i recimo ako bi crni u ovoj poziciji imao skakača na d6, on bi stajao jako dobro. Ali vidimo kako on nije u mogućnosti da to napravi. I nakon jednog prirodnog poteza dama a5, Kožul sam zahvaća to polje, znači ide pješakom naprijed i automatski time otvara i polje d5 za svoje figure, recimo za skakača. Sada Kožulov protivnik igra top d8 s namjerom da oponira po d liniji. I u ovom trenutku Kožul naravno ne želi izmijeniti dame, ovo bi bio inače dobar potez, ali omogućio bi crnome da poslije izmjene dama ostvari dobre šanse
na remi u završnici. Nego kožul igra potez, lovac g5. Tempo na topa. Sada ako bi crni maknuo topa, onda bi priznao pogrešku. Znači, to nema smisla. S druge strane, ako igra potez f6, što se zapravo i dogodilo u partiji, time zatvara svoga lovca. I nakon poteza lovac e3, znači imamo istu poziciju kao prije dva poteza, kožul se vratio na e3, ali sa bitnom razlikom, a to je da je pješak na f6, a ne na f7, čime, što smo rekli, znači lovac udara u pješaka. A s druge strane otvorila se i ova dugačka dijagonala prema kralju i samim time je crni kralj slabiji. I sada Ali igra potez lovac e6, kako bi upravo s tom idejom, znači da zauzme ovu dijagonalu, da se kralj zaštiti od nekakvih udara. I u ovom trenutku možemo vidjeti da su obje strane manje više skladno razvijene, iako bijeli ipak ima harmoničnije figure, znači sve njegove figure su ovdje negdje oko centra, a ipak crne figure kao da svaka vodi svoju politiku, evo ovaj skakač tu je sasvim na rubu, lovac ne igra i može se reći da je bijeli radi toga bolji. Ali opet nije lako pronaći konkretan plan, kao što smo rekli skakač na d5 nije dobar jer se mijenjaju dame. I kožul igra pričekni potez kojim ne kvari ništa, a koji može biti koristan u daljem toku partije. Znači recimo, ako bi se kasnije izmijenile sve figure, kralj ima prostor, takozvani luft, na h2, da ne bi slučajno dobio mat po osnovnom redu. I nakon h3, crni također igra potez kojim ništa ne kvari, lovac f7. Znači, nastala je na neki način manevarska borba i kožul igra još jedan pričekni potez, a3, ali ovaj puta sa konkretnijom svrhom jer spriječava, odnosno uzima polje b4 od crnih figura, znači skakač više ne može doći tu jer će ga bijeli uzeti. I zapravo sad crni ni nema nekih konstruktivnih planova. On je možda trebao odigrati kraljem na h8 ili neki drugi potez kojim drži status quo. On je odigrao potez lovac b3. Ali takvi potezi, jednopotezne prijetnje zapravo ne pomažu crnome. Da, on je možda mogao odigrati i c4. To je jedan potez koji ima smisla nakon a3, jer je bijeli oslabio točku b3 i nakon c4 mogao bi skakača ovog aktivirati preko c5 i zatim zaprijetiti skakač b3. Ali mislim da ovdje i bijeli ima opet dovoljno jak potez, dama d4, kojim ugrožava ovog pješaka. Dama se može aktivirati po četvrtom redu i bijeli je i dalje bolji. Možda je to ipak bilo bolje od poteza koje je igrao Ali, lovac b3, jer bijeli se jednostavno miče od toga. I sada crni igra dama b6, namjeravajući izvršiti pritisak na d pješaka. Kožul igra jak potez, lovac f4, znači brani pješaka. I sada vidimo kako prijetnja skakač d5 je postala realna nakon što se crni sklonio, jer više ne može izmijeniti dame. I očito se crni plašio tog poteza i odigrao je strateški loše skakač e5, s kojim doduše sprječava tu prijetnju skakač d5, jer recimo nakon ovoga bi mogao sad uzeti pješaka. Ali problem poteza koji je igrao crni je u tome što bijeli jednostavno uzima tog skakača. I sad pitanje je isto s čim će uzeti. Može sa skakačem, može i sa lovcem. Ali bolje je uzeti s lovcem, što je kožul i odigrao. I poslije ove izmjene sada vidimo kako bijeli dobiva prekrasno polje za skakača e4,
s kojega prvo brani ovog pješaka, a drugo omogućava mu da igra po bijelim poljima. I tu igru ćemo vidjeti kroz par poteza. Znači, prvo je crni odigrao dama na c6, napada skakača. Kožul igra prirodan potez kojem i on brani, znači skakača, ali i napada figuru. I crni sada se nadao da će postići aktivnost sa potezom lovac na d5, napadajući skakača. I ovdje kožul vuče vrlo jak taktički potez, top na d1. Ideja poteza je, ako bi sada crni uzeo, slijedi međupotez šah. Lovac se ne može vratiti upravo radi ovog poteza top na d1. Znači, kralj se mora maknuti. Može ovdje ili ovdje, nema neke velike razlike, ali recimo da ide na f8. I sada bijeli može uzeti ovog lovca, ali on ima još jači potez, skakač g5 sa dvostrukim udarom, prijeti uzeti lovca, ali ako bi se recimo lovac maknuo, druga prijetnja je skakač h7 sa matom neočekivanim. Jer pješak oduzima kralju ovo polje, a lovac ova dva. Znači, očito je da je postalo jako opasno crnom kralju i zato on i ne smije uzeti ovog skakača. I on je u ovoj poziciji odigrao potez c4, kojim spriječava potez lovac c4. Sada bijeli stvarno ni ne može više igrati lovac c4, ali ima novi adut, skakač na g5. Prva stvar je što brani ovog skakača, a druga je taktička ideja. Ako bi crni sad odigrao h6, nadajući se da će osvojiti skakača, slijedi vrlo lijepa žrtva na d5 i nakon što crni uzme, opet vrlo jak međupotez dama f3. U prvi mah se ne čini jasno što bijeli prijeti, ali vidimo da ako bi sada crni uzeo skakača, slijedi skakač f6, šah šeh. I ako lovac uzme, zapravo poanta je što se otvorila dijagonala dami i crni gubi damu, čistu damu. I bijeli dobiva. Znači, to je bila taktička prijetnja kožula i jedina obrana crnoga u cijeloj toj priči je jednostavno da se riješi ovog skakača. Bijeli uzima skakačem, znači opet možemo vidjeti da je skakač zauzeo dominantnu poziciju, isto tako blokira ovog pješaka. I ako cijenimo poziciju sa strateške točke gledanja, bijeli je dobiven. Iako je materijal jednak, bijeli jednostavno ima previše pozicionih pluseva, znači ima ovog jakog pješaka, jakog skakača, figure su mu centralizirane, crni kralj je slab, a također su slabe i ove figure, pogotovo lovac na g7 koji je zapravo kao pješak. I crni zapravo i nema nekog velikog izbora ovdje. On je odigrao potez kojim zapravo i olakšava bijelom posao, top e6, jer se top crta na ovu dijagonalu opasnu i kožul to odmah koristi s potezom top c1. Znači, napada pješaka, prijeteći uzeti lovac c4. Crni igra b5, brani. I sada ključni potez a4, kojim se razbija obrana crnoga. Jer ako bi uzeo sada ili maknuo pješaka naprijed, bijeli će uzeti na c4, a nema načina da brani ovog pješaka na b5. Recimo da je skakač negdje drugdje, onda bi s potezom a6 on to mogao. Ali s obzirom da je skakač ovdje, on jedino može sad doći ovdje, ali bijeli uzima na b5 i ovdje je crni predao jer nema načina da brani c pješaka. Slijedi lovac c4. Vidimo da je napad na damu, napad na topa i recimo ako se dama makne, bijeli lako dobiva s potezom skakač na g5 i pada crni top.
Ovo je bilo jako lijepo pozicijono ostvarenje i skoro savršena partija Zdenka Kožula. Moramo istaknuti kuriozitet sedmog kola, a to je da su oba svjetska prvaka izgubili partije. Kao što smo već rekli, svjetska prvakinja Hui Fan izgubila je od Ruskinje Lahno, a svjetski prvak Magnus Carlsen doživio je poraz od prve ploče njemačke reprezentacije, Arkadija Najdića, inače člana riječkog kluba Liburnija. A u osmom kolu hrvatska muška reprezentacija tražit će pobjedu protiv solidne reprezentacije Bjelorusije, dok će žene isto pokušati protiv Litve. Hvala vam na pozornosti i lijep pozdrav do sutra. Thank you.